Ej, Boklara, Boklara dušo, kako si mi? Gdje si mi? Šta, di sam, u komi sam, evo di sam. Tata, ovo je katastrofa, ja se više nikad neću moći vratiti nazad u Zagreb. Što je bilo? A šta, dobivam užasne poruke na društvenim mrežama. Svi pišu grozne stvari o tebi i o meni i o cijele naše obitelji. Ti, ja, Marko. Neno, cijela ekipa s ribnjaka me praktički izbrisala. Ljubav, ali ja stvarno ne znam ko su ti ljudi. Moji frendovi, bivši. Sad bježe od mene ko da sam zarazna. Tata, ja stvarno nisam ništa loše napravila i sad tu živim u nekom odvratnom selu, a moj život u Zagrebu praktički nestaje. Boga mi se vidi da ti je mala u rodu. Slušaj me, Lara, mislim, znam da ti je teško, ali u životu se i ovakve stvari događaju. Ali nije sve tako strašno. Da, događa se to i da se tuširam u tuđoj kupaonici. Pa ne, ma nije to uopće strašno. Gdje si se kupala? Pa tu, kod Jadranke. Oni bar imaju poštenu kupaonu, je da ono... Malo slijepiš od pločica, ali bar je čista, imaju tople vode. A ta Jadranka je fakat okej žena i jutros mi je kavu skuhala. Lara, Lara, molim te, smjesta da si se vratila doma. Kakav dom, tata? Ovo nije dom, ovo je smrdljiva rupetina. A boga mi ti mala, ima jezičinu. Ne bi moje čere ovako sa mnom razgovarale, ne bi, ne boj se.